Evo nas u još jednom dnevnom pregledu kriptoversa. Iza nas je jedan od onih dana koji najbolje pokazuju zašto je kripto tržište toliko posebno. Bitcoin je tako eksplodirao prema $72.000. Altcoini su skakali dvoznamenkastim postocima, BTC ETF-ovi su zabilježili najsnažnije priljeve u 3,5 mjeseca, a shorteri su doživjeli jedan od najvećih masakara u povijesti tržišta digitalne imovine. I sve se to dogodilo praktički preko noći. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Američko ministarstvo financija pokreće QE Lite, odnosno svojevrsno kvantitativno popuštanje. Udvostručuje otkup obveznica, što će dovesti do pumpanja kapitala u sustav. Reč kripto umjesto Clarity-a. SEC donosi jasnoću u industriju kriptovaluta. Sastanak u Bijeloj kući donio potvrdu da administracija nije odustala od akumulacije Bitcoina. Sentiment na tržištu nakon više mjeseci izašao iz zone straha. Liquid najveći dobitnik među velikima, i to nakon izjava da CFTC želi Hyperliquid dovesti u SAD. Registrirajte se na Coinbase i osvojite 15 eura bonusa. Nemojte riskirati s Mika nelicenciranim burzama. I naravno, ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na Kriptovers kanalu. I dok je većina tržišnih komentatora naginjala ka scenariju da nas čeka dosadan ostatak ljeta, barem tamo do sredine 9. mjeseca kada su na rasporedu odluka o kamatnim stopama u SAD-u i moguće glasanje o Clarity zakonu u američkom senatu, eto potpune promjene narativa. Bitcoin je u drugom danu snažnog rasta preskočio 72K i dodao gotovo $10.000 u nešto više od 24 sata, te se trenutno nalazi na najvišoj razini od početka 6. mjeseca. Također, s trenutnom cijenom na putu je da zabilježi prvi pozitivan 8. mjesec od 2021. uz porast od 14,5%. Ovakav eksplozivan skok doveo je u srijedu do najvećeg short squeeza u povijesti digitalne imovine s likvidiranih $2,7 milijardi kratkih pozicija. Usporedba koja daje težinu ovom broju dolazi iz 10.10.2025. Mnogo nas se sjeća tog crnog dana. Da podsjetim, Bitcoin je snažno pao nekoliko dana nakon što je postavio rekord iznad $126.000 i pritom je proizveo 20 milijardi dolara likvidacija u jednom danu, što je i dalje najveći događaj smanjenja zaduženosti u povijesti kriptovaluta. No, kratke pozicije činile su tada 2,47 milijardi dolara, što je manje od jučerašnje brojke. Naravno, ova kaskada likvidacija kratkih pozicija samo je pouspješila rast kriptovaluta. No, likvidacije su samo rezultat, samo efekt. Pitanje koje se postavlja jest što je inicijalno dovelo do naglog skoka cijena na kripto tržištu, skoka koje je proizveo taj short squeeze. 3 su glavna razloga ovog pa prilično nevjerojatnog zaokreta iz dosadašnje apatije, nakon kojeg je teško ne biti barem malo optimističan što se izgleda za digitalnu imovinu do kraja godine tiče. Ključna priča dolazi iz američkog ministarstva financija, koje je najavilo da će od 9.9. barem udvostručiti maksimalnu veličinu otkupa dugoročnih državnih obveznica. Dosadašnji maksimum od 2 milijarde dolara po operaciji povećava se tako na najmanje 4 milijarde. Tržište je ovu odluku vrlo brzo počelo tumačiti kao svojevrsni QE Lite, dakle oblik kvantitativnog popuštanja, odnosno potez koji povećava likvidnost i smanjuje pritisak na dugoročne prinose, te koji može poslužiti kao bikovski katalizator jer bi mogao upumpati svježu likvidnost u financijski krvotok. Naime, prinos na 30-godišnje američke obveznice bio se popeo na 5,34%, što je najviša razina u 19 godina, a uslijed galopirajućeg nacionalnog duga koji je premašio $40 bilijuna, te je vlada jednostavno morala reagirati nečim i odlučila se na snažniji otkup da smanji prinose. A niži prinosi pak smanjuju takozvani oportunitetni trošak držanja imovine koja ne donosi prinose poput Bitcoina. Kako će nakon ovoga izgledati putanja vodećeg kripta, ali i ostatka tržišta do kraja godine, naravno teško je procjenjivati, no prema analitičaru Standard Charterda, Jeffu Kendricku, Bitcoin bi 2026. mogao zaključiti iznad $100.000. Ova najava Ministarstva financija upravo je ono što BTC voli, kaže Kendrick, ukazujući na povijesnu tendenciju digitalne imovine da ima korist od intervencije državne likvidnosti,
pogotovo s obzirom na svoju fiksnu ponudu, što BTC čini otpornim na monetarno obezvređivanje. A i druga dva faktora rasta kriptotržišta dolaze iz Washingtona. Jedan je sastanak predsjednika SAD-a i ključnih ljudi njegove administracije s liderima kriptoindustrije u Bijeloj kući, gdje je poručeno da će politički establishment osigurati da Amerika ostane neosporni lider ne samo u kriptovalutama, već i u tržištima predviđanja i umjetnoj inteligenciji. Dodatno, upitan planira li SAD akumulirati značajne količine Bitcoina, američki je predsjednik odgovorio da se o tome razgovaralo i da bi bio spreman saslušati preporuke u tom smjeru. Znači li to da bi mogli uskoro dobiti Bitcoin rezerve SAD-a 2.0? Ostaje za vidjeti. Prvi stanar Bijele kuće također je apelirao na zakonodavce da izglasaju Clarity, odnosno, kako ga je nazvao, taj značajan strukturni zakon koji će SAD držati ispred Kine i ispred svih ostalih. Što se Claritya tiče, glasno je odjeknula izjava izvršnog direktora Ripplea Breda Garlinghausa nakon spomenutog sastanka. Kako kaže, 67 milijuna Amerikanaca danas posjeduje kriptovalute. To je gotovo 1/4 stanovništva. Kripto više nije marginalna industrija, a Washington DC zna da su kriptoglasači živi, zdravi i tu. Dakle, i njih će se nešto pitati. Rezultirao je sastanak očito i rastom izgleda za donošenje Claritya do kraja godine, koji su skočili na 24% na Polymarketu, nakon što su prije samo neki dan bili skliznuli na svega 14%. A treći je katalizator ovog skoka kriptotržišta povezan upravo s Clarityjem, ili preciznije nekim zamjenskim rješenjima u iščekivanju izglasavanja Claritya. No o tome više u nastavku nakon reklamnog segmenta. A partner Cryptoversa je postao Coinbase. Ako ste u kriptu već neko vrijeme, znate da danas nije dovoljno samo kupiti određeni token ili coin, jednako je važno gdje i kako upravljate svojim digitalnim sredstvima. Coinbase je jedan od najpoznatijih kripto ekosustava i jedno od najtrgovanijih mjesta za kupnju, prodaju i upravljanje kriptovalutama. I ono što je sada najvažnije, Coinbase Luxemburg posluje pod MiCA regulacijom. Dakle, nema ograničenja trgovanja ili bilo kakvih limitacija korištenja. Ono što Coinbase izdvaja od većine konkurenata jest što je napravljen za različite razine korisnika. Ako ste tek na početku, aplikacija je jednostavna za korištenje. Možete istražiti više od 300 kriptovaluta, postaviti automatske kupnje, odnosno recurring buys, i postupno graditi svoj portfelj kroz vrijeme. Za korisnike koji imaju više iskustva, postoji napredni način trgovanja s dodatnim alatima, uključujući napredne grafikone i mogućnost detaljnijeg upravljanja transakcijama. Za korisnike pak koji aktivnije trguju, postoji i Coinbase One, pretplatnički model koji kod jednostavnih kriptotrgovanja može omogućiti 0 trading naknada unutar određenih limita, dok se spread i dalje primjenjuje. Ekosustav uključuje i Self-Custodial Wallet za upravljanje vlastitim kriptom, kao i Coinbase Visa karticu za korištenje kripta u svakodnevnom životu. Ovdje moram navesti da Visa kartica nije MiCA regulirana, te ju vode Coinbase-ovi partneri. Ako još nemate Coinbase račun, novi korisnici mogu ostvariti bonus od 15 € nakon registracije i ispunjavanja potrebnih koraka, a link za registraciju se nalazi u opisu ovog videa. Dakle, iskoristite priliku, registrirajte se na Coinbase i uzmite tih besplatnih 15 €. Dakle, treći faktor ovog rasta jest reč kripto. Kriptoregulacija koju je s obzirom na izostanak Claritya predložila Američka komisija za vrijednosne papire i burzu iliti SEC. Ovaj pravni okvir bi određenim kriptoprojektima omogućio prikupljanje kapitala bez pune registracije kao vrijednosni papir, i to na dva načina. Jedan put omogućio bi startupima da prikupe do $5 milijuna tijekom 4 godine, dok bi širi okvir omogućio kvalificiranim izdavateljima prikupljanje do čak $75 milijuna u razdoblju od 12 mjeseci. Postoji tu i vrlo važna odredba o sigurnoj luci. Naime, prema prijedlogu, kvalificirani token prestaje biti predmetom investicijskog ugovora, dakle vrijednosni papir, nakon što izdavatelj dovrši ili trajno prestane sa svim bitnim upravljačkim naporima koje je obećao. Zapravo se ovdje radi o postupnoj decentralizaciji projekta. Ovo je doista izvanredan pomak u odnosu na SEC iz prošlosti.
Primjerice, procvat ICO-ova 2017. je dobrim dijelom propao jer je komisija odlučila da je prodaja tokena neregistrirana ponuda vrijednosnih papira i počela pravno goniti timove koji su stajali iza njih. Sada, Stretch Crypto, postoje jasna pravila za prodaju tokena u SAD-u, a ako ova predložena pravila prođu, jer su još uvijek samo prijedlog, mogao bi se očekivati svojevrsni novi val i procvat ICO-ova s obzirom da jasno definiraju pravila za prikupljanje kapitala unutar američke jurisdikcije. Ili, kako kažu iz Grayscale Researcha, jasnija pravila prikupljanja sredstava mogla bi potaknuti više izdavatelja tokena da posluju u Sjedinjenim državama umjesto da strukturiraju ponude u inozemstvu. Međutim, treba naglasiti da taj ishod ostaje neizvjestan, barem za sada, jer kao što rekoh ranije, SEC je samo predložio pravila. Dodatno, treba napomenuti da Stretch Crypto nije izglasan u Kongresu, dakle ne radi se o zakonu, što znači da ga neka sljedeća administracija može jednostavno ukinuti. Ipak, u svakom slučaju, radi se o velikom koraku naprijed uslijed odugovlačenja s Clarityjem. Drugim riječima, dok Clarity Act zapinje u Kongresu, SEC pokušava sam dati industriji ono što joj godinama nedostaje, a to su jasnija pravila. A naravno, ovaj rast tržišta donio je i skok sentimenta te gurnuo Fear and Greed indeks na 62 boda, odnosno konačno u zonu pohlepe. Riječ je o najvišoj razini sentimenta u proteklih nekoliko mjeseci, točnije od razdoblja stabilizacije iz kasnog proljeća. Tržište je zapravo gotovo cijelu 2026. godinu provelo u zonama straha i ekstremnog straha, a ovaj brzi skok sa jučerašnjih 46 bodova na 62 boda u samo 24 sata upisat će se kao jedan od najoštrijih rastova sentimenta u ovoj godini. A s obzirom na sve navedeno, ne čudi ni povratak, uvjetno rečeno, institucionalnog kapitala. Spot Bitcoin ETF-ovi zabilježili su jučer priljev od $517 milijuna, najveći u 3,5 mjeseca. Ni danas ne bi trebalo biti loše, barem tako signalizira cijena, no to ćemo vidjeti nakon zatvaranja burzi u SAD-u. Kratkoročno pitanje jest hoće li se tokovi održati. Jedan dan velikih priljeva potvrđuje proboj, ali ne i njegovu trajnost. Nastavak kupnje u ovom obimu označio bi održivu institucionalnu potražnju koja je nedostajala od proljeća. Naravno, postavlja se i pitanje je li ovo samo kratkotrajna pumpa ili početak novog vala rasta kriptotržišta. Analitičari Vaneka smatraju da postoji ozbiljna mogućnost da se bear market približava kraju, pa i da je iza nas. Njihovo istraživanje pokazuje da trenutno treperi 8 od 12 signala kapitulacije, dok su svih 12 tijekom posljednja 3 mjeseca barem jednom ušli u zonu kapitulacije. Prema tome, Bitcoin bi se mogao približavati fazi akumulacije ili je možda već u nju ušao. A izlasku iz medvjeđeg tržišta valjda će konačno pridonijeti Strategy, koji sada već 8 tjedana zaredom nije kupio novi BTC. Ovaj tjedan kompanija Michaela Saylora izvijestila da je ponovno prodala svoje osnovne dionice MSTR, a $334 milijuna od te trgovine je iskoristila za dividende, otkup povlaštenih dionica i povećanje gotovinske rezerve. Je li sada konačno došlo vrijeme za kupnju Bitcoina? Vidjet ćemo u ponedjeljak, no kao što je poznato, Strategy paradoksalno kupuje vodeći kripto kada je skup, a prodaje kada je jeftin, jer model je do sada bio tako postavljen. Spomenimo i da MSCI ponovno razmatra mogućnost izbacivanja Strategy-a iz svojih indeksa. U toj novoj simulaciji Strategy bi bio najveća kompanija označena za uklanjanje, a potencijalni odljev pasivnog kapitala mogao bi biti vrlo značajan. Naime, članstvo u indeksu je za tvrtke pitanje financiranja, a ne pitanje brendiranja. Jer pasivni fondovi koji prate MSCI benchmarkove kupuju i prodaju dionice iz indeksa mehanički, a analitičari JP Morgana prošle su godine procijenili da bi uklanjanje Strategy-a iz MSCI indeksa moglo izazvati odljev od oko $2,8 milijardi. Istovremeno, japanski je Strategy, odnosno Metaplanet, dakle najveća azijska Bitcoin trezorska tvrtka, najavila da planira uložiti 2100 BTC-ova i $2,5 milijuna gotovine u Super League Enterprise te preuzeti oko 95,7% te kompanije.
Nakon transakcije, kompanija bi trebala postati Super Planet i predstavljati američki motor Metaplanetove Bitcoin strategije. Dakle, trgovati se na burzi u SAD-u i tamo prikupljati kapital za kupnju BTC-a. A ako pogledamo prema altovima, dobar dio njih bilježi i veće dobitke no kripto kralj. Ether je tako skočio gotovo 20% u samo jednom danu iznad $2270, što je razina koja nije viđena od sredine 5. mjeseca. Čelnik najveće Ethereum trezorske kompanije Bitmaina, Tom Lee, očekuje da će vodeći alt značajno nadmašiti Bitcoin u nadolazećim godinama, jer tržišta počinju prepoznavati sve veću upotrebu Ethereuma za tokenizaciju i agentske AI aplikacije. Prema Liu, Ether će rasti kako Wall Street tokenizira imovinu na blockchain mrežama i kako agentska umjetna inteligencija počinje koristiti blockchainove. Ranije ovog mjeseca tvrdio je da bi Ethereum mogao postati budući sloj namjere financija. Konkretno prema Liu, tokenizirane dionice, obveznice, fondovi i druga imovina iz stvarnog svijeta mogli bi stvoriti potražnju za infrastrukturom temeljenom upravo na Ethereumu. Istovremeno, AI agenti koji komuniciraju s blockchain sustavima mogli bi uvesti novu klasu korisnika i transakcija. Inače, Bitmain nestaje s tjednim kupnjama Ethera od prošlog ljeta i trenutno je na 96 puta do svog samo opisanog cilja alkemije od 5%, dakle držanja 5% ukupne ponude Ethera. Što se ostatka najvećih altova tiče, BNB je na $640 s dnevnim rastom od 6,7%. XRP je skočio za gotovo 19% na $1,20, dok je Sol u plusu 12% s cijenom od $86. Tron of TRX je na 33 centa, a top 10 ljestvicu zatvara Hyperliquid on Hyper s cijenom od $71, a koje je ujedno i hit dana. Naime, u jednom je trenu bio skočio 25% na dnevnoj razini, poguran izjavama predsjednika SAD-a da tamošnja komisija za trgovanje robnim ročnicama ili CFTC radi na tome da Hyperliquid na potpuno legalan način dovede u SAD. Osnivač Binance-a Changpeng Zhao, poznatiji kao CZ, kaže da mnogi ljudi ne vide široku sliku u ovom potezu i tvrdi da će ta politika koristiti cijeloj kriptoindustriji, a ne jednom projektu. Dakle, sve u svemu zaključno, iza nas je odličnih nekoliko dana. Nakon mjeseci dosade, čini se da se na kripto tržištu ipak nešto počinje događati. I bilo bi to sve za danas. S Hyperliquidom smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!